T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobar vam večer, dragi naši slušatelji, eto nas u novim zvjezdoznancima i već u samom početku trošimo naše zalihe filera da bi kasnije bili pametniji. Eto, večera smo u punom sastavu, evo ponovo Gumbić je gore dole sa tonskim pultom, gura naš Marko Raguš Ragi. Dobar dan još uvijek. Dobar dan. Živ je nakon svih fakultetskih mučenja. Tako je, tako je. Prošli put slušao sam emisiju, spomenuli ste da sam kao mačak, pa evo vraćam se sa svim ušima i sa svim, tako da, evo ga, nastavljamo dalje. Znači, nećemo ga trebati hraniti, dobro je to. Ovdje u studiju, s moje lijeve strane, naš Vedan Vrhovac. Bok, bok. Odnosno Veco. Nisam ja Veco. A dobar nadimak. Nego Veco kralju, to je. I ja sam standardno Marko Šimac još uvijek, još neko vrijeme. Kaj se udaješ? Pa, danas su moderna vremena, ko bi ga znao. Dobro, hoćemo krenuti s vijestima. Pa, mogli bismo malo krenuti da čujemo što ste to pripremili, a da ja nisam duplirao. Eto, mogu ja krenuti pošto imam tri vijesti, tako da ću najviše blebetat, pa svi dečki nadovezite. Može. Moja prva vijest je malo duža i radi se o raketoplanu Skylon, koji se pokazao nakon studije izvediv i isplativ. Danas u svemir putuje na taj način da se lansira raketa koja izbaci maleni teret u orbitu, taj teret ima od 1 do 5% mase rakete, dok ostali 95% mase koja se baci na Zemlju ili potroši čine gorivo i skupa tehnologija. Naravno, ta raketa, ona izgori u atmosferi ili se razbije od Zemlju, to jest padne negdje u ocean. Kako je ekonomski iracionalno trošiti novce na izgradnju kompleksnog uređaja koji bi se koristio samo jedanput, inženjeri su krenuli razmišljati kako napraviti prevozno sredstvo do svemira koje će se više puta moći koristiti. Znači, nešto poput Space Shuttle, ali stvarno je sve upotrebljivo ponovno. Danas je razvoj takvih prevoznih sredstava krenuo u dva smjera prema ponovno iskoristivim raketama koje razvija SpaceX. On je prošli put tokom leta izveo praktički pokus koji je bio skoro pa uspješen. I raketoplanima, to jest zrakoplovima sa raketnim pogonom koji mogu doseći orbitu. Jedan od takvih raketoplana je i Skylon. Prema novoj studiji Europske svemirske agencije, raketoplan Skylon je ekonomski isplativ i tehnološki izvediv. Raketoplan bi bio sposoban lansirati satelite kakvi se očekuju sljedećih 20 godina ili dostaviti 11 tona tereta do Međunarodne svemirske postaje, a na međuplanetarnu trasu bi mogao lansirati nekakvih 2 tone, znači tak negdje tešku sondu. Skylon je plod britanske tvrtke Reaction Engines Limited, koja se između ostalog bavi i razvojem hibridnih raketnih motora i hipersoničnih zrakoplova. Prema zamislima inženjera, Skylon bi trebao biti dug nekakvih 83 metra, znači slično kao onaj Antonov 225 koji je bio prošle godine u Zagrebu, težak 345 tona i imati dva Sabre hibridna motora koji su montirani na kratka krila raspona tek 25 metara, tako da bi to bila više nekakva raketa sa malo dužim krilima. Skylon bi poletio kao normalan zrakoplov, zahvaljujući Sabre motorima, koji sve do brzine od 6000 km na sat i visine od 26 km rade kao normalni mlazni motori, to jest koriste atmosferski kisik, a iznad te visine oni bi se prebacili na tekući kisik i tekući vodik, kako bi mogli letiti u orbitu. Naravno, i do ovih 26 km visine koristio bi se tekući vodik, zato su motori jako snažni i jako efikasni. Zahvaljujući tom hibridnom načinu rada, da taj mlazni motor se u jednom trenutku pretvori u raketni motor, oni mogu otići na 200 km visine, odakle bi se to mogao izbaciti teret, a nakon što bi se odradila misija, Skylon bi se vratio normalno na Zemlju, poput zrakoplova, nešto slično kao Space Shuttle, samo bi imao mlazni pogon i dalje, pa bi mogao ljepše sletiti na pistu, ne bi imao onako određeni broj aerodroma na koji bi mogao sletiti. Do sad najveći problem u razvoju tog Skylona predstavlja upravo taj Sabre hibridni motor, zato jer rad u hipersoničnim uvjetima više od 3 maha izaziva veliko zagrijavanje motora zbog otpora zraka.
Kako bi uspjeli napraviti Sabre, inženjeri su morali smisliti veoma učinkovit izmjenjivač topline kako bi smanjili temperaturu zraka koji ulazi u motor sa 1000 Celzija na minus 150 Celzija otprilike u komori za izgaranje prije paljenja. Inženjeri tvrtke Reaction Engines Limiteda uspjeli su demonstrirati tehnologiju koja je potrebna za spajanje tog motora u listopadu 2012. godine, kada su zrak pomoću helija tako brzo hladili da on se prilikom ulaska u motor smrzavao i van izlazio kod tekućina. Cijena ovog raketoplana bila bi oko 190 milijuna funti, znači recimo nekakvih 300 milijuna eura ili 400 milijuna dolara, a njegov razvoj bi koštao oko 7 milijardi funti, što je 12 milijardi eura. Britanska vlada je 2013. Reaction Engines Limited dala 63 milijuna funti kako bi napravili prototip motora Sabre i na taj način pokazali, znači, njegovu tehnološku izvedivost, da vidi se da li ta tehnologija teoretski radi i u velikim razmjerima i u stvarnim uvjetima. Pa eto, živ bili pa vidjeli. Nadajmo se da ćemo uskoro ono saznat nešto više o tom. Pa, da, ono, baš fora izgleda avion. Ne, mene zanima kad kažeš ovo da su naglo hladili zrak. Dušik se iz zraka dobiva frakcijskom destilacijom zraka. Ako su oni hladili zrak, znači da su vjerojatno prvo kapili kisik. I ako nešto izlazi kod tekućina, što se dogodi kad, ne znam, pustiš van tekući kisik i sad zbog promjene temperature naglo ispari, dobiš atmosferu vrlo koncentriranog kisika, što je izrazito korozivna i reaktivna atmosfera. Eto, fantastična tehnologija, mene isto interesira. Mislim, siguran sam da su vodili brige o tome, ali eto, palo mi je na pamet. Pa da, znači oni su u roku par metara, koliko je dug taj motor, desetak metara, oni su uspjeli postići da brzina, to jest temperatura zraka padne sa 1000 na minus 150 Celzija, znači to je 1150 Celzija delta T. Ako se ja ne varam, izmjenjivač topline učinkovitosti 1 gigawatt po metru kvadratnom. Znači kolika je snaga tog radijatora koji smanjuje toplinu zraku. Sad ćemo biti pametni pa ćemo na Wikipediji vidjeti koliko je zanimljivo. Na koliko se dušik postaje tekući. Mucam danas, sam malo umoran, pa eto mucam štucam, a dok ja mucam štucam po Wikipediji, ima na Marko sigurno neku vijest. Može, tako je. Imam jednu vijest zanimljivu koju, evo, možda će čak biti nekih pitanja ili nejasnoća, ali zato ste tu vas dvojice da mi odgovorite, ako ih bude bilo. Može, riječ može. Riječ je naime o gama zračenju. Ako plivate u tim zvijezdoznalačkim ili zvijezdoznanskim, nisam siguran koji je točan, koja je točna glasovna promjena u tim, znači, zvijezdanim vodama, i posjećujete neke portale i društvene mreže koji se bave svemirom, nije vam mogao promaknuti događaj od prošlog utorka. Naime, u našoj susjednoj galaksiji Andromedi navodno se dogodila eksplozija gama zračenja. No, da ne bi svi postali veliki halkovi, pobrinulo se NASA. Naravno, nije se dogodilo ništa posebno, specijalno, što bi promijenilo život na Zemlji, kakvog znamo. NASA-in teleskop Swift zabilježio je sjaj zračenja u Andromedi i poslao podatke zemaljskim bazama. Swift Gamma Ray Burst nasin je satelit namijenjen proučavanju bljeskova gamma zraka i dio je programa Medium Explorer, a u orbiti je od 2004. godine. No, očito se u softveru potkrala neka pogreška jer je izvor radijacije već od prije poznat, pa je senzacija koja je se proširila mrežama ubrzo splasnula. Trebalo bi objasniti i zašto se uopće stvorila, znači, cijela ta pompa oko svega toga. Naime, znanstvenici smatraju da do gama eksplozija dolazi kad se sudare dvije neutronske zvijezde ili kad se uruše velike zvijezde. Kako sve to zahtjeva energiju kao i svaka reakcija, tako bi i ta reakcija proizvela ogromne količine energije i u jednom kratkom trenutku to bi bila energija veća od energije našeg Sunca u cijelom njegovom, dakle, životnom ciklusu. Astronom Phil Evans sa sveučilišta u Leicesteru odagnao je, ispričavam se, sve sumnje u tvrdnju da je zabilježeno svjetljenje novi izvor zračenja. No, Evans je dodao kako je činjenica da je Burst Alert teleskop, to je jedan od uređaja na Swiftu, koji detektira daleka svjetla, zabilježio povećanje svjetline, također vrlo značajna za znanost. Eksplozije gama zračenja izrazito su rijetke i još uvijek su slabo razumljive znanstvenicima, pa su ovakve reakcije zapravo izvrsna stvar. Bljesak je aktivirao taj softver, dakle namijenjen upravo u upozoravanju na takve slučajeve, što je izrazito pozitivna stvar jer se ta mreža upozorenja proširila dalje po mrežama i općenito dalje. Iako je zeznuo sve poklonike svemirskih otkrića, dokazao je da radi i da bilježi čak i male promjene u susjednom na svemiru, a ovaj događaj pokazao, osim
ostalih stvari i korisnost društvenih mreža na upozoravanje znanstvenika. Sad mene zanima jedna stvar, šta bi se dogodilo da se stvarno dogodila neka ozbiljna ta gama eksplozija, kako bi to utjecalo, mislim, relativno u bliskom svemiru? Da se dogodi na unutar 1000 svjetlosnih godina od Zemlje, mi bi bili poprilično zračeni. Ovisi zapravo kolika je snaga objekta koji je izazvao provalu tog gama zračenja, jer ima gama ray burstova koji su jači ili slabi. Ako bi nekakva supernova ili neutronska zvijezda ili nešto, crna rupa nastala jako blizu Zemlje, znači unutar nekakvih 100 svjetlosnih godina, ona bi praktički sterilizirala Zemlju, ovako bi izazvala na nekakvih 1000 svjetlosnih godina nekakve mutacije i slično u živim bićima, jer bi to zračenje nas pošteno zračilo, dok na nekakvim većim udaljenostima to nije toliko problematično, s tim da treba isto paziti da to zračenje kada se u takvim slučajima izbacuje van, ono je uglavnom polarizirano, znači idu nekakva dva snopa koja su poprilično uska, jer tijelo koje eksplodira ili ga zrači se rotira, pa to eto, ima tu neku svoju ravninu koju se širi. Tako da je vjerojatnost da nam se to dogodi poprilično malena, ali nije isključena da možda nije uzrokovala neko izumiranje u prošlosti. Ali onda koliko bi recimo od Andromede trebalo da dođe to do nas? Da, pa 2,5 milijuna godina svjetlosnih je udaljena Andromeda, tako da ono što smo i vidjeli, ako mi to možemo gledati i nije nam se ništa dogodilo u trenutku dok gledamo, znači da nam je ono, nije nikakvu štetu napravilo. Dobro, a u slučaju da to negdje relativno blizu eksplodira, mislim recimo u tom području, znači do 1000 svjetlosnih godina, kako bi se i jel bi se mi mogli ikako pripremiti na to i nešto učiniti pa, po tom pitanju? To je jedino da imamo nekakvu zvijezdu koju već duži niz godina pratimo i primijetili smo da je nestabilna i da je kandidat za postanak supernove ili to jest izvora gamma ray burstova ili slično. Onda bi recimo mogli se pripremiti na taj način da se sklonimo u podrume. nije da se baš možemo na nekakav način efikasno, jer bi to pozračilo cijelu Zemlju. Jednostavno ono, izabrana količina ljudi, koliko stane u rudnike na velikim dubinama i to je to. Slična stvar kao i kod atomskog rata. Evo dok vi ovdje atomski ratujete, ja sam našao odgovor na pitanje. Dakle, Sabre raketni motori koriste jednu posebnu vrstu motora, takozvani LACE, Liquid Air Cycle Engine. I u biti, pretpostavka je bila točna, oni ukapljuju zrak radi kisika, upravo žele dobiti tekući kisik. Naime, zbog visokih brzina kod takve letjelice koji se takav tip motora, stvara se takozvani shock wave, odnosno shock cone ispred motora. Da, i to naglo kompresira zrak. Nagla kompresija, odnosno kasnije dekompresija zraka izaziva hlađenje, zato se postižu tako velika hlađenja i iz zraka se izdvaja tekući kisik. A ako se posebno pažljivo poslože mehanički dijelovi tog motora, možete izdvojiti dušik, ugljični dioksid i vodu van pa dobiti sami kisik. E, na taj način takav motor kao dio oksidansa za svoje gorivo koristi sami zrak. Ne mora nositi tekući kisik sa sobom, nego jednostavno za svoje gleta kroz atmosferu prikuplja i na onim izmjenjivačima topline miješa sa vodikom i na taj način postiže fantastične brzine. Znači, eto jednog načina kako uzimati dio goriva i same atmosfere, ne nositi ga sa sobom. Slično onim usisavačima za vodik. Da, busardovi kolektori. Znači, da, što su svemiru predlagali za ove nadsvjetlosne motore. Samo što sam htio reći, pitanje da li je sastav atmosfere na 25 km visine jednak kao pri tlu, pa možda ima i manje dušika i ostalih tvari koje bi ometale rad takvog motora. Pa pretpostavljam da ima određene raspon visine na kojem to može iskorištavati, onda se mora prebaciti na svoje vlastite zalihe goriva. Ali vrlo, vrlo zanimljiva tehnologija, eto, ni meni do ovog trenutka nije bila jasna. Eto, ali, Marko, slušaj Zvijezdu znance pa ćeš naučiti nešto novo. Sada ste vidjeli koliko je važno samo propitivanje. Da, eto. Ajde, da čujemo tebe sad. Ajde, kad sam već krenuo filozofirati, onda ću i nastaviti u tom tonu. A to je bilo nedavna objava znanstvenika sa sveučilišta u Teksasu, da u našoj galaksiji ima otprilike 100 milijuna svjetova koji bi mogli razviti kompleksni život. Zadnjih jedan, dva, ne znam da li ste primijetili, izrazito bombardiranje vijesti o tome da život u svemiru sigurno postoji, da ćemo ga sigurno otkriti u narednih 20 godina, da on mora biti oko nas prisutan i
Jednostavno, u tom nizu vijesti priključila se i ova. Pretpostavljamo da je ovaj znanstveni tim sa sveučilišta u Teksasu bio inspiriran poznatom Drakeovom jednadžbom. Dakle, kad je to bilo 70-ih, su Carl Sagan i Francis Drake 60-ih postavili poznatu Drakeovu jednadžbu, ne znam kak je Sagan ispao iz te igre, koja je procjenjivala koliko bi bilo nastanjevih svjetova u našoj galaktici, i ono što je njima ostalo zagonetno je bio onaj zadnji parametar, a to je sklonost naprednih inteligentnih civilizacija da teže samouništenju, da jednostavno dođe do te razine tehnologije koju više ne mogu kontrolirati, pa sami sebe na kraju unište. Jer su ono vremeno oni raspravljali koliko je to prijetnja čovječanstvu. E, tim sa sveučilištu Teksasu jednostavno napravio vrlo elegantnu stvar i cijeli taj problem je izbjegao na način da oni gledaju samo kompleksan život, ne nužno inteligentan život. Oni su proučavali preko 1000 poznatih egzoplaneta, uzimajući u obzir njihovu gustoću, temperaturu, kemiju, starost, udaljenost od matične zvijezde i slične parametre, i kad su sve to lijepo posložili, napravili su nešto što zovu indeks biološke kompleksnosti sa rasporom od 0 do 1. Rezultati su rangirani prema broju i stupnju karakteristika potrebnih za razvoj višestaničnih oblika, znači za višestrukih oblika višestaničnog života. Znači, ne samo da imate jednu vrstu spužvi po cijelom planetu, nego, primjerice spužvi, nego različite višestanične organizme. Kao nekakav, nazovimo, referentni sustav, uzeli su Jupiterov mjesec Europu, koja ima onako dosta povoljne uvjete za razvoj života. Sa pretpostavkom da oko 10 milijardi zvijezda u našoj galaktici ima po jedan, barem jedan planet, formula im dala 1 do 2% planeta koji mogu imati uvjete za razvoj višestaničnog života. I to čak uvjete bolje nego što ima Europa. Kad su sve to malo skupa zbrojili, oduzeli, podijelili pa izvrtali u krug, dobili su tih famoznih svojih 100 milijuna potencijalnih svjetova. I to je ona komplikacija. Znači, formula kaže moglo bi biti, ne da ima. Može biti na svakom od njih život, može biti na niti jednom. Isto tako, kompleksan ne znači inteligentan, već samo složeniji od mikroba. To može biti spužva. To može biti obična neka višestanična mrtina, pa, biološka. Međutim, kada bi bio inteligentan, kada bi imao radio uređaje, kada bi teleskopom možda promatrao prema našem planetu, još uvijek bi postavio problem koji se zove svjetlosna godina, jer nama najbliži takav planet podcijenjen za mogućnost kompleksnog života je Gliese 581G, koji je od nas udaljen 20-ak svjetlonskih godina. To je za pojmove naše današnje fizike još uvijek nedohvatno daleko. Osim vjerojatnosti za postojanje kompleksnog života na velikom broju egzoplaneta, istraživanje je pokazalo jednu zanimljivu činjenicu, a to je da su dobri kandidati za mogući razvoj kompleksnog života bili veći, topliji i stariji od Zemlje. Iz čega proizlazi da fokusirati se u potrazi za kompleksnim i možda inteligentnim životom samo na planete sa izuzetno bliskim karakteristikama Zemlje ili isključivo karakteristikama Zemlje bi mogao biti možda i prerestriktivan kriterij, da smo možda previše geocentrični. A uvijek je problem taj, ajmo reći, šovinizma. Ako na Zemlji funkcionira, zašto ne bi funkcionirao ostatku svemira, tko kaže da smo mi unutar prosjeka. Pa eto, to idem ja dalje sa svojom vješću. Ja se ponosim što sam van prosjeka. I to ne mora nužno biti pozitivno. Idemo dalje s vijestima. Kinezi su dovršili testiranje mjesečeve palače. 20. svibnja na Beijingškom sveučilištu aeronautike i astronautike dovršen je 105 dana dug pokus u kojem su sudjelovala 3 volontera, to jest 2 gospodične i 1 mladić, jedničak on. Posebnost mjesečeve palače u tome što se radi o zatvorenom ekosustavu koji je sadržavao biljke, životinje i mikroorganizme. Želja je bila napraviti odvojenu biosferu u kojoj bi se sav zrak, voda, hrana i ostale stvari reciklirale. Inače, ta mjesečeva palača 1 ima površinu od 160 metara kvadratnih i 500 kubnih metara volumena, tako da je otprilike 30% manja od međunarodne svemirske postaje. A sada ponovno dokaz kako život tih astronauta uopće neće biti glamurozan. Tokom pokusa troje volontera sadilo je žitarice, povrće i voće, ukupno 15 vrsta biljne hrane. Onaj dio hrane koji nisu mogli pojesti iskoristili su za uzgoj crva koje su kasnije konzumirali kao izvor proteina. Njam, njam. Neprobavljenu hranu, izmet i ostale nus proizvode našeg postojanja tretirani su pak različitim tehnikama, vjerojatno su obogaćeni nekakvim mineralima i korišteni su kao gnojivo za bilje. Ja ne želim znati kakvi su bili mirisi unutra. Kinezi tvrde... Ljubičica. Da. Kinezi tvrde kako su uspjeli u tome te su reciklirali 100% vode iz zraka i želja im je bila ovim pokusom provjeriti mogu li napraviti biosferu koja bi astronautima omogućila dugotrajan boravak u svemiru sa minimalnim opskrbljivanjem sa Zemlje koje je jako skupo.
posebice ako je to van zemljene orbite, znači na Marsu, Mjesecu ili negdje drugdje. Ja sam malo osobno skeptičan kako su uspjeli 100% toga reciklirati, jer kao što znamo, malo toga je 100% efikasno, zapravo ništa, a i pitanje je kako bi se biosfera ponašala u uvjetima niske gravitacije, jer oni su to ipak testirali na Zemlji gdje su poznata pravila igre, a tamo gdje je možda gravitacija polovica Zemljine ili 0G ili 0,1 kao na Mjesecu, kako bi se te biljke, mikrobi i ostale stvari ponašali. Do sad se već provelo više sličnih pokusa u kojima se zatvoreni ekosustav pokazao neodrživ na dug period, to su one biosfera 1 i biosfera 2, gdje su jednostavno pokazali da tada u obzir nisu uzimali mikrobe koji zapravo su se pokazali kao najsnažniji čimbenik u tim zatvorenim ekosustavima. Pa i kad dođete na neko nepoznato tlo i kampirate se, nikad niste sigurni da li već tamo nešto postoji. Ajde, na mjesečoj površini možda je za to izuzetno mala vjerojatnost, ali opet to ne mora biti živi organizam, to jednostavno može biti neki kemijski spoj koji možda šteti nekom vašem organizmu, izaziva da neka reakcija ide brže, da se neki sastojak u vašoj biosferi troši brže ili sporije, problem je ako se troši brže nego što ste očekivali. A Kinezi kao Kinezi su poznati po 100%-tim učincima u cijelom nizu industrija, što onako poprilično sumnju baca koliko je to stvaran uspjeh. Jednostavno kad čitate neke njihove izvještaje iz industrije, to je sve tako sjajno, bajno da za ne povjerovati. Takav je sistem. A dobro, ako su uspjeli 95%, ajmo reći da bi to možda bilo izvedivo, onda je to veliki napredak, ali 100% mi znamo da zakon termodinamike ne dopušta da smo mi u igri u kojoj uvijek gubimo. Da. Pa velik bi uspjeh bio da je tu negdje oko, da je visoki taj postotak, u biti da samo jedan manji dio možda s vremena na vrijeme morate nadoknađivati u sustav, to bi bilo čisto ok. Tu i tamo možete par puta godišnje, pa da svaka dva mjeseca šaljete neku raketu prema mjestu koja će im samo malo nadoknaditi zalihe, to bi već bio uspjeh. Da. Idemo dalje. Ragi. Idemo dalje. Idemo dalje. Ima on tri vijesti. Radio student, slušaju čak i oni koji ne vole slušati. Mora sam jedan jingle, to je moj zaštitni znak. dobro, jingle master, hajde. Da, evo ga. Iduća vijest je, držimo se blizu recimo sad ove teme mjeseca, riječ je o Marsu ponovo. U podzemlju Marsa mogao bi postojati život zbog topline i tekuće vode zarobljene među slojevima. Zaključak je istraživanja znanstvenika sa sveučilišta Brown objavljenom u časopisu Icarus. Osim što su potvrdili urbanu legendu da je na Marsu moguć život, znanstvenici su se usredotočili na neke zanimljive detalje na kojima temelje svoje zaključke. Naime, riječ je o strukturama vidljivim na Arsi Mons, jesam dobro rekao, jesam. Jednom od triju vulkana u blizini Marsova ekvatora koji spadaju u skupinu Tarsis Montes. Kada je vulkan eruptirao prije, eto, relativno nedavno, 210 milijuna godina, oko njega su bili ledenjaci koje je vrlo vjerojatno ta erupcija otopila. Tada su mogli nastati džepovi tekuće vode koji su u toplinu relativno dobar okoliš za život. U vremenskom periodu od par tisuća godina mogli su nastati neki od osnovnih oblika života kao neke bakterije ili tako nešto. No, da sve ne bi bile samo floskule, vidljive su strukture koje su znanstvenici usporedili sa reljefom, ne bi vjerovali, našeg najmanje istraženog kontinenta, Antarktike. Te formacije otkrivene su 2003. godine, a otkrili su ih Jim Head sa sveučilišta Brown i David Marchant sa Bostonskog sveučilišta. Ledenjačke strukture izrazito su zanimljive jer je vjerojatno da su nastale u relativno bližoj povijesti. Osim dokaza na reljefu, nove projekcije Marsovoj klimi također podupiru teoriju o postojanju ledenjaka na ekvatoru i prisutnih tokova lave u toj, znači, prošlosti prije 210 milijuna godina, što bi Mars činilo jednim velikim Islandom. Zanimljivo. Eto ga, to je to. Samo pitanje opet, taj život, on je sad vjerojatno zakopan kilometrima ispod površine, kako doći do njega? Problem je onoga što se vjerojatno događa sa našim kopanjem po Africi. Mi smo pokazali da te mikroorganizmi mogu biti izuzetno dugo živi u nepovoljnim uvjetima i moglo bi se dogoditi da eto mi veselo nakoloniziramo Mars, krenemo se razvijati, dođemo i do Arsije Mons, otkopamo taj led i probudimo nešto što je možda tamo živjelo prije 210 milijuna godina. Jer ako se sjetimo onog Bacteriensis spermius, ako je istina navod izraelskih istraživača da su oni uspjeli živjeti mikroorganizme na zemlji stare oko 250 milijuna godina,
onda takva jedna mogućnost nije tako nemoguća. Da, da, to posebice pitanje kako bi to imalo interakciju sa postojećim životom na Marsu, ajmo u tom fiktivnom slučaju, da možda bi sve završilo kod neki horror film u kojem bi dobili nekakav virus. Scenari pa protiv tvari s kojima se nismo susreli nemamo obrambeni mehanizam. Pogotovo ako možda nisu građani na istoj strukturi, odnosno na DNA kao što smo mi građani. Za kemikalije koje mi prvi puta sintetiziramo, za atomske jezgre koje prvi puta napravimo, kao i za mikroorganizme koje prvi puta uzgojimo, recimo, to je bila velika briga oko Kriega Ventera i njegove najave sintetiziranja umjetnog života, mikroorganizama kakvi nikad nisu postali na Zemlji. Što ako bi oni izašli u okoliš? To je nešto s čime se nikad nismo susreli. Kako bi organizmi reagirali na to, da li bi se snašli i preživjeli ili bi ovi konovi izumrli ili se ne bi prilagodili uvjetima? To su za sad pitanja na koje nemamo odgovora. Malo se igramo pa ćemo vidjeti što ćemo iz te igre saznati. Nadajmo se da se nećemo zaigrati previše i otići u neke ekstreme, ono, čudne, koji su mogući samo u znanstveno-fantastičnim pričicama. Sličnom temom se, pa baš je jedan tehno-thriller, djelomično znanstveno-fantastična priča od Michaela Crichtona, Soj Andromeda. Andromeda Strain. A, kad u visoku atmosferu dođe da, virus. Bavi bakterijama koje su pale sa satelitom i za koje onda je pitanje da li su došli iz svemira, ali smo ih mi gore lansirali, promijenili zračenjem i vratili nazad. Jedna onako vrlo zanimljiva priča, Crichton je općenito zanimljiv pisac, pa preporučam. A mi idemo dalje na vijesti koje muče naše astronaute, to nisu u ovom slučaju bakterije, nego smanjena gravitacija. Sve svemirske agencije imaju jedan te isti problem, šalju svoje astronaute na šestomjesečne misije na Međunarodnu svemirsku postaju, ili kako mi to po hrvatski volimo reći ISS, i nakon 6 mjeseci boravka tamo, oni se vraćaju s određenim problemima. Nekad je to bilo puno izraženije, a vidjelo se u obliku gubitka mišićne i koštane mase. I onda su oni morali prolaziti duge periode rehabilitacije ponovo da bi mogli normalno funkcionirati na Zemlji. Danas je taj problem nešto manje izražen, jer oni gore imaju složene sprave za vježbanje, koje kakve spletove opruga, vremenja, utega i slično, i tjeraju ih da rade, da vježbaju gore. Pa tako oni imaju otprilike 2,5 sata mandatory, znači obavezno, evo pismo Hrvatsko već iskoristili, rada gore. Ako im jedan sat otprilike padne na to što oni stvarno rade na postaji seleći terete, šarafeći, popravljajući i slično, ostalih otprilike sat i pol im pada na obavezno vježbanje. Od toga je nekih 60% vježbanje u teretani, a od 40% je neka vrsta anaerobnog treninga tipa trčanje na pokretnoj traci ili na jednoj vrlo, vrlo, vrlo zanimljivoj spravi. Sad ćete vidjeti kako znanstvenici mogu napraviti jednostavne stvari vrlo kompliciranima. Cikličkom ergometru sa vibracijskom izolacijom i stabilizacijskim sistemom, takozvani KEVIS. Ne. Što je u biti vrlo ono, fancy, vrlo, kako mi bježe danas hrvatske riječi? Vrlo zgodno. Zgodno, onako. Pristupačno ime za ništa drugo nego za bicikl za vježbanje. No dobro, koristeći takve stvari, znanstvenici uspjeli drastično smanjiti gubitak koštane mase kod astronauta. Naime, pokazalo se da nije bitno samo mineralni sastav kosti, nego da su kosti živi organ, kao i svaki drugi u našem tijelu, koji se razara i ponovo stvara. Kod astronauta koji su u svemiru, a koji ne prolaze dovoljne količine vježbanja, te kosti se vrlo brzo razaraju, i odnosno kad se ponovo stvaraju se puno oslabljene. I onda kada se oni vrate na Zemlji, puno su im pogodnije lomovima. Pokazalo se da oni gube otprilike po 1% koštane mase kralježnice i kukova za vrijeme boravka na ISS-u, znači svojeg šestomjesečnoga. Tako da ako su uzeli kao osobe koje ubrzano gube koštanu masu, a to su žene u vrijeme menopauze, pokazalo se da gubitak astronauta u koštanoj masi puno jači i od toga. Za sada, evo, zahvaljujući ovakvim kompleksnim treninzima, evo, u teretanama mogu i do 300 kg dizati ako žele i mogu, uspjeli su poprilično smanjiti problem što se tiče gustoće kostiju i koštane mase. No međutim, pojavio se jedan drugi problem. Otprilike 20% astronauta po povratku na Zemlju ima problema sa vidom, sa očima. I sad su probali odgonetnuti odakle taj problem. I onda se pokazalo da bi upravo naporno vježbanje moglo biti uzrok tog problema. Naime, zbog napornog vježbanja i zbog radova povećan je protok tekućina, odnosno krvi, kroz glavu. I to stvara pritisak na oko, odnosno na očni živac, i to onda uzrokuje deformacije oka, odnosno vida.
Pa uz to vježbanje tu su velike količine CO2, jer u zatvorenom sustavu vrlo teško je održavati nešto konstantno, a CO2 vi stalno izdišete i onda moraju imati jako dobre sustave koji sve to skupa čiste. Sjetite se, to je bila jedna velika drama i napalu 13. I isto tako pravilna ishrana, znači folati, jedna vrsta B vitamina, pokazalo se da možda astronauti koji imaju veću genetsku sklonost tom poremećaju vida, onda i brže razviju ga u svemiru. Sve o svemu vidite da je to kompleksna, vrlo, vrlo kompleksna tema i NASA prati svoje astronaute prethodno odabiru. Za vrijeme odabira svaka 3 mjeseca ima intenzivne skeniranje pregleda koštanog sastava i koštane mase i vida. Te nakon, čak oni kad odu u mirovinu, penziju, i praktički do smrti oni sudjeluju u tom istraživanju i daju svoje uzorke krvi i sve ostale. Recimo to ni vojska čak ne radi. Ali je jako dobar odaziv astronauta, pa je od 72 astronauta koji su pozvali da sudjeluju u istraživanju, njih čak 70 prihvatilo to. Sljedeći korak je istraživanje kako u dugim periodima utječe svemir na ljude, pa će dvojica astronauta, jedan iz NASA i jedan iz Rusije, sudjelovati u tome istraživanju, te će godinu dana provesti na Međunarodnoj svemirskoj postaji i kroz cijelo vrijeme boravka na svemirskoj postaji i nakon će se provoditi testovi da se vidi kako je to utjecalo na njih. Riječ je o Scottu Kellyu iz NASA i Mikhailu Kornijenku iz Roskosmosa. Evo, istraživanje se nastavlja dalje, sad vidite kakvim opasnostima su izloženi astronauti tamo gore, o kojima možda niste uopće nikada ni razmišljali. A i što bi mi se morali muku mučiti da putujemo recimo na Mars, jer to putovanje traje skoro pa 2 godine? Da, tamo i nazad 2,5 godine. Pa letite u niskoj atmosferi, odnosno praktički bez gravitacije, dođete tamo gdje je jako niska gravitacija i vraćate se natrag. Pitanje je u kojem stanju. Ma da, eto, ba, imali smo temu emisije o tome kako je ta zero G problematika jako izražena i osim tome i radijacija i slične stvari, ali htio sam reći samo da Rusi već imaju iskustva sa dugotrajnim boravkom u svemiru. Ja njihov astronaut, zaboravio sam njegovo ime. Ali što je promašio raspad Sovjetskog saveza? To je Sergej Krikaljev nešto, ali mislim Genadij Padalajka ili kako već, da je proveo 410 dana na svemirskoj postaji mir u svemiru, znači to je 13 mjeseci, 14 koliko već. Idemo dalje s vijestima, a kada smo već evo, baš danas primili astronautike, ja ću ispričati malo o Dragonu V2. Elon Musk, osnivač kompanije SpaceX, predstavio je prvu privatnu letjelicu koja može astronaute ponesti u orbitu, znači za razliku od recimo Space Plane 1 i 2 koji odu malo u svemir i onda se vrate nazad. Dragon V2 ima mogućnost nošenja 7 astronauta do Međunarodne svemirske postaje i sam se može spojiti sa tom stanicom i nakon toga sletiti na bilo koju točku na Zemlji sa preciznošću helikoptera i što je najbolje biti ponovno upotrebljen u kratkom roku. Ove fantastične mogućnosti koje su još se prije par godina činile nestvarnim ili preskupim, pokazatelj su kako razmišljanje van kutije i privatna inicijativa mogu potaknuti novu revoluciju u industrijskim granama. Tako Dragon V2 za slijetanje koristi raketne motore potiska 75 kN, ima ih više, i u paru su, i nožice tako da može sletiti na tlo ili aerodrom. Prema riječima Elona Muska, došlo je vrijeme da aeronautika uđe u 21. stoljeće i prestane sa slijetanjima na vodu ili po stepama Rusije. Pošto su raketni motori nov način slijetanja kapsule s ljudskom posadom, kao dodatnu mogućnost zaštite tih života u kapsuli, ugrađeni su ipak i padobrani, kako ne bi bilo, ono, motori su zakazali, pa ovako ipak mogu padobrane otvoriti. Dizajn unutrašnjosti te kapsule je potpuno drugačiji od dosad viđenih, poprilično je minimalistički, ima onako 7 kožnih sjedala sportskih kada čovjek sjeda u nekakav Ferrari i upravljačku konzolu na kojoj je tipa 20 tipki, a za sve ostale kontrole koriste touchscreen, velike ekrane koji imaju pilot i kopilot, jednostavno se ispuste njih sa plafona i malo prčkaju po njima. Ove konzola sa upravljačkim tipkama koji je tih 20-ak, oni su u slučajima nužde, znači ako nešto ode k vragu, da ipak imaju nešto fizički zastisnuti i vratiti se na zemlju živi i zdravi. Većinu vremena Dragon V2 će biti kontroliran
eto, putem tim touchscreenova, a kapsula bi trebala biti, znači, u mogućnosti nositi i teret do međunarodne svemirske postaje te ostati u svemiru do 210 dana. Prvi testovi nove kapsule očekuju se već ove godine kada će se testirati sustavi za spašavanje u iznimnim situacijama, to je takozvani launch abort test. A prvi probni let u orbitu očekuje se krajem 2015. dok prvi let s posadom negdje u 2016. Pa sretno vam bilo, gospodo iz SpaceX-a, nadam se da ćete nas i dalje oduševljavati. Ako su kožna sjedala i tač ekrani i tipkice minimalistički, što su bili ruski Vostok i Sojuz? Da, ne znam, da, tamo su imali poluge kod si u traktoru. Fora je u tome da je Elon Musk mnoge kontrole prenio i dizajn tih sjedala i slične stvari iz svog onoga električnog auta Tesla. Eto, zanimljivo. A još, imamo li još koju vijest? Mislim da je Ragi, pa ćemo zasvirati malo. Mislim da ćemo otići prvo na pauzu ili ne. Ne, ja. Pa ajde, ispričaj nam što imaš. Ispričat ćemo, dakle, evo, vrlo kratka vijest. Riječ je o predavanju. Ne bi vjerovali. Dakle, po starom običaju, predavanje, zovemo vas, dođite. Riječ je o predavanju imena Uživo iz stratosfere, a predavač je Uroš, e sad ću možda zeznut, Todorović, trebao sam pročitati još 14 puta prije, Mikša iz AD-a Zagreb. Kako zalazimo sve dublje u 21. stoljeće, svemir nam je sve bliže. Svemirski projekti više nisu samo državni, a tehnologije koje evo i Vedran spomenuo, Elon Musk i njegovi pokušaj populariziranja znanosti su nam sve bliže. Te su znatno snizile cijenu svemirskih istraživanja. Da je dobrom organizacijom i profesionalnim pristupom moguće iz Hrvatske voditi istraživanja na rubu svemira, pokazuje uspjeh jednog od službenih Google Lunar timova slanjem prve HD slike sa 31 km iznad okolice Zagreba. Na ovom predavanju otputujte u stratosferu sa timom Stellar. Dakle, srijeda, Zvjezdarnica Zagreb, Opatička 22, 8 sati navečer. Ulaz slobodan, povedite mamu, baku, curu, djecu ili već koga imate. Dođite, saznajte nešto novo, naučite. Već sam spomenuo da je ulaz slobodan, ali evo još jednom i eto. Znači ulaz je slobodan. Ulaz je slobodan. Dobro, znaš da je ulaz slobodan, Marko? Je ulaz slobodan? Dobro, ulaz je slobodan. Najvjerojatnije. Ništa, ajmo, ajde, Ragi, za svira nam jednu da... Može. Suha su mi usta i tako to. Jel tu neki radio? Je. Koji? Radio Student! I eto nas nazad na Radio Studentu. Da, Radio Student. Što nam je to sviralo? Sviralo nam je, evo reci nam, Vedrane, šta je sviralo. Pixies, Gouge Away. Kako smo ovo da Marka Liganto daći tu bullet, Vedrane? nisam. Dobro, eto, hoćemo mi krenuti s Lipnjem, pa Marko, molim te, nabaci nam nekakav uvod. Eto, junu. Naš dragi Lipanj ime je dobio po Brijestu, kao što pretpostavljate. No dobro, šalu na stranu. Lipanj, šesti mjesec u godini, mjesec od 30 dana, polovica godine, brzo nam je vrijeme prošlo, kao da smo jučer čekali novu. Ime je dobio po jednoj karakterističnoj biljci koja je i Slavenima u njihovoj mitologiji bila važna, to je lipa i lipov čaj, i lipa je ujedno ljekovita biljka, a cvate upravo intenzivno u ovom mjesecu. Latinsko ime dolazi od božice braka i nebesa Junone, Jupiterove žene i pandana grčkoj božici Heri. Po jednom drugom tumačenju, ako je Maj preko Majajus, preko starijih, bio vezan kao mjesec starijih, onda mu je nekakav antipod Junonion prema, odnosno Juvelion prema tome kao mjesecu mlađih. Eto jedna mala zanimljivost da su Rimljani smatrali da posljednja, odnosno polovica maja do polovice juna, odnosno svibnja do lipnja je vrlo loše razdoblje za sklapanje brakova. Pitam se odakle su do toga došli. To je posljednji mjesec proljeća i prvi mjesec ljeta, pa sadrži karakteristike oba godišnja doba. 1. lipnja, znači jučer nam je počelo klimatološko ljeto, a ove godine će nam astronomsko ljeto početi 21. lipnja u 12:51. To je jedno i najduži dan u godini, odnosno najkraća noć. Kalendarski lipanj svake godine počinje 21. 6.
Lipanj je karakterističan po vrlo dugim danima i kratkim noćima, što je onako dosta nezgodno u astronomiji, jer prvo dok vam zađe sunce, prvo dođe astronomski mrak, pa ujutro vrlo rano krene već sunce svojim buđenjem smetati. Ima puno komaraca. Ima puno komaraca i tako da baš i nije najpovoljnije vrijeme za astronomske aktivnosti. Što se mjeseca našeg tiče, prvo četvrtak bit će 5.6, uštap 13. ravno po sredini mjeseca, onako. Zadnja četvrt 19. a mlađak 27. Dakle, taman kad se onda možda malo onako neosjetno produže noći će i mlađak biti. No, ma to je sve mršavo do polovice 7. mjeseca, recimo. Lipanj ima oko 30 sunčanih sati više od svibnja i 2 do 3 stupnja više. Pa nam je eto tako toplije. More se hoće zaletiti 20 do 23 stupnja, pa oni hrabri su već otvorili, ali mnogi drugi se usude odvažiti na kupanje. Tu nam prodiru jake azorske anticiklone koje je podržane sa prodorima toplih zraka iz Sjeverne Afrike. Pogotovo ako se zadrži, mogu Lipanj učiniti jednim od najtoplijih mjeseci u godini. I nekad ga znaju cijelim toplim učiniti. Makar još uvijek to nije dovoljno jako, dovoljno stabilo, pa nam se često zalječe i hladniji oceanski zrak. I vrlo je karakteristično za sredinu lipnja da naglo zahladi vedrne. Sjeća onih par jakih nevremena tamo oko sredine lipnja što nas je opralo predivanje. Ja se sjećam jednom da je bilo tak zima u lipnju, bio sam za teleskopom da sam oblačio jaknu. Mislim, početak lipnja ili tako nešto. Baš ono zna biti neugodno. Koje ove godine? Da, bilo je hladno prilično. Međutim, takva situacija ne potraje dugo, pa već tamo od 20. lipnja nadalje se vrijeme stabilizira, pa se tako dodatno klimatološki poklapa ljetno vrijeme sa astronomskim ljetom. Inače, ovakav sukob zračnih sustava uzrokuje pojavu kumulonimbusa. Pa Lipanj može biti, odnosno je jedan od najkišnijih mjeseci u godini, ali i najviše ispunjen grmljavinom. A to onda znači da može biti i tuče. Prosječna temperatura u kopnenim predjelima je 18 do 20 stupnjeva, u gorju 16 do 18, znači vrlo ugodno, na Jadranu 20 do 23 stupnja. Najniža ljetna lipanjska temperatura izmjerena je 4.6.62. na Zavižanu sa -3.1, pa vi planinarite u tom vremenu. A najviša u kontinentalnom dijelu, najniža je bila u Osijeku 9.6.62. Vidite, to je bila vrlo hladna 62. kada je izmjereno 1 stupanj. Kada se radi o temperaturama, Osijek je često rekorder, pa imao je najtopliju temperaturu, a to je bilo 20.6.1908. sa 39.6 stupnjeva. Pa, solidno. Eto. Što nije sad, ono, mislim, ok, ja u lipnju, ali zar nisu sad zadnjih godina onako i Zagreb i ovdje? Da, ali to bude u kolovozu ili srpnju. Ovo je samo za Lipanj. Ekstremi za Lipanj. Najviše sunčanih dana ima Dubrovnik, čak 310.8. A najviše toplih Split i Šibenik, čak 22. Kažu da najviše magle, 11 dana magle ima Zavižan, no zna je biti podosta po Zagrebu i Varaždinu. A iako Rijeku često, je, pogotovo ove godine su nazvali hrvatskim Londonom, precipiramo ko jako kišni grad, ipak po količini kiša očeju šišati Varaždin, vjerovali vi to ili ne. Sa čak prosječno 14 kišnih dana u mjesecu, Rijeka ima 12. Vrućih dana, onih sa temperaturama od 30 i više, kao što smo rekli, najviše ima u Splitu i Šibeniku prosječno 6. A onda Osijek sa prosječnih 5. Eto, mi smo se smjestili negdje na pola puta, pa i u nekim pretežno ugodnim vrijednostima. Padaline se kreću između 80 i 130 mm, što je onako neki prosjek i to je čisto ok. Nadamo se da ih neće biti puno u istočnom dijelu Hrvatske, da ih stvarno više ne treba. Tamo a eto, topilo. Sada kada ste vidjeli kakve su vremenske prilike, nakon što sam vam rekao da baš i nije najsretnije za astronomska promatranja, sad ću vam reći što je to tako nesretno možete promatrati u lipnju. Pa eto, paradoksalno da je upravo ti ljetni mjeseci imaju najstabilnije vrijeme, pa se najviše može uživati u astronomiji, a noći su najkraće, tako da paradoksalno bude, ne? Kao što već i rekao Marko, astronomski sumrak u lipnju počinje jako kasno, to je već oko 23-25 i završava jako rano, to je u 2 sata i 30, tako da za nekakva kvalitetna promatranja imamo tek nešto više od 3 sata u lipanjskim noćima. Inače, za nekakve širine iznad 50 stupnjeva sjeverne zemljopisne širine tokom lipnja, ti predjeli praktički uopće ni nemaju astronomske noći, jer su oni već dovoljno blizu polarnog kruga, pa i kroz njih cijelu noć bude nekakav lagani sumrak, mada se to možda kroz svjetlosnog onečišćenja ni ne osjeti. Što se tiče, da, Marko je već ispričao kada počinje ljeto, inače zanimljivo je
kako 3. srpnja, znači nije lipanj, ali pošto u srpnju nemamo emisiju, treba i to spomenuti, 3. srpnja će se naš planet naći na najveće udaljenosti od Sunca u svojoj orbiti oko njega i bit će 152,1 milijun kilometara udaljen, dok minimalnu udaljenost inače Zemlja ima 3. siječnja i iznosi 147 milijuna kilometara, tako da vidite kako Zemljina orbita pleše za tih 5 milijuna kilometara. A što nam nudi to noćno nebo? Pa u prvoj polovici lipnja na jugu oko ponoći možemo vidjeti zvijezdje Škorpiona i njegov crveni Antares, to je onako poprilično izražena zvijezda, lako se uočava. Cijeli Škorpion izgleda zapravo kao nekakva ogromna udica za pecanje, tako da je njegov oblik jako prepoznatljiv. On je u biti ono što je zimi Orion, to je ljeti Škorpion, čak postoji mitološka priča zbog čega su Škorpion i Orion tako udaljeni na nebu, jer ako se ja ne varam, Hera nije voljela Oriona, lovca velikog, koji se samo hvalisao, pa mu je poslala Škorpiona da ga malo bocne. O tom potom. A ono po čemu je Škorpion jako zanimljiv su kuglasti skupovi, pa ispod samog Antaresa je otprilike stupanj ispod njega imamo kuglasti skup M4, koji je zgodan jer ima, nije toliko zbijen kao ostali kuglasti skupovi, pa se mogu već i manjim teleskopom uočiti pojedine zvijezde. Tu je odmah malo iznad Antaresa M80, jedan zbijeni kuglasti skup. Te imamo M62 koji je u biti u zmijonoscu, ali je taj zmijonosac toliko izdužen da ovako kada mi gledamo vizualno prije pripada zvijezdu Škorpiona. Taj M62 je postupan po tome što je kuglasti skup čija jezgra izmaknuta iz njegovog geometrijskog središta, jer se nalazi jako blizu središta galaksije i onda gravitacijski utjecaj ga je malo poremetio, pa ako želite vidjeti gravitaciju na dijelu, eto vam prilike. Iznad, to jest malo i istočnije od, pardon, malo zapadnije i nešto iznad Škorpiona je i sjajna žučkasta zvijezda, a to je planet Saturn. Pa tako imate ga sada prilike gledati kroz cijelu noć, on je bio prije mjesec dana u opoziciji. Jako je zgodan, lijepo planet baca sjene po prstenovima, ima jedno 6 do 7 satelita koji se mogu vidjeti, ovisi o kojim teleskopom promatrate. Prsten je onako fantastičan, ima po sebi različite boje pruge, naravno opet ovisi koliko atmosfera stabilna i kakav teleskop imate, koliko ćete to lako moći uočiti. Nezgodno je što je Saturn sada u zvijezdju Vage, znači na onom niskom dijelu ekliptike gledan iz naših krajeva, pa se nikad ne diže dovoljno visoko od horizonta. Imamo i još uvijek na zapadnom nebu, sada to između juga i zapada, to jest na jugozapadnom nebu u doba zalaska sunca, vidi se crveni Mars koji je već poprilično tamni i poprilično manji. On je prošao poziciju od prije mjeseci pol dana i sada nastavlja dalje svojom putanjom, Zemlja ga je pretekla i svaki dan su sve udaljeniji ta dva tijela, ta dva planeta. Te sljedeći put Mars očekujemo lijepog, velikog, sjajnog tamo negdje 2016. godine i to će baš biti u zvijezdju Vage. I bit će poput punog mjesta. Neće biti poput punog mjeseca, ali će biti blizu Antaresa, pa onda ćete moći vidjeti zašto je Antares dobio ime koje ima. Antares i Ares kao Mars, grčki naziv, znači Antares je u biti Marsov takmac. Često se ta dva planet Mars i Antares najnači blizu jedan drugoga, pa ako su sličnog sjaja izgledaju praktički jednako. U drugoj polovici lipnja već nam je jasnije vidljiv strelac koji pokazuje na središte galaksije, tako da imamo hrpu zanimljivih objekata za promatranje, tu prvenstveno treba istaknuti maglice M8, M20, one su onako jedna blizu do druge, M8 je poznata i kao Laguna, M20 je Trifid, tu imamo i M17, to je maglica Labud, ovaj strelac je puni kuglasti skupova, to je M22, M28, tu sve spominje Mezierove objekte, jer to su objekti koji su vidljivi i u manjim teleskopima i lako se pronalaze, jer eto Mezier ih uspio kroz svoj teleskop vidjeti iz središta Pariza prije 250 godina. Postoji mnogo još drugih kuglastih skupova koji već imaju NGC oznake, ali neću ih nabrajati, malo morate i sami istraživati. Između strelca i škorpiona golim okom možete uočiti odmah uz horizont praktički samo par stupnjeva jednu mrljicu u mliječnoj stazi, onako malo svjetliju. To je M7, veliki otvoreni skup, jedan od najsjajnijih i najvećih prividno na nebu, naravno ne i fizički, to je stvarno. A odmah iznad njega je druga malo manja mrljica, to je M6. Njih je opisao Ptolomej, pa se ovaj veći M7 zove Ptolomejev skup. Oba su krasan prizor u dalekozoru. U strelcu možete vidjeti par mrljica koje
isto naglašavaju tu mliječnu stazu. Jedna od njih je M25, isto otvoreni skup, poprilično sjajan. I M24, jedan zanimljiv objekt, koji je zapravo zvjezdani oblak. A nama se izgleda kao zvjezdani oblak jer na tom dijelu naša galaksija nema toliko puno prašine i plina, pa mi možemo vidjeti dublje u nju i vidimo nebrojno mnoštvo zvijezda. Taj M24 zapravo pokazuje zvijezde udaljene nekakvih 10.000 svjetlosnih godina. Ono što je zanimljivo, ako ste ikad želeli vidjeti tamne maglice, upravo promatrajući M24 možete, jer kraj njih već možete u teleskopu uočiti nekakve rupe bez zvijezda, to su te tamne maglice koje su zapravo međuzvjezdani oblaci prašine i plina iz kojih će u budućnosti nastati zvijezde. Inače, ako se nalazite na tamnoj lokaciji i gledate golim okom, uživate toploj ljetnoj noći, možete primijetiti da je upravo negdje u tom dijelu ona naša mliječna staza koja se tada već lijepo diže iznad istočnog horizonta, ima pukotinu u sebi, to jest račva se u dva ogranka, jedan prema zmijonoscu sjevernije, a drugi nastavlja dalje prema horizontu, prema strijelcu i škorpionu. Upravo ta pukotina, upravo ovi spomenute tamne maglice koje blokiraju svjetlo zvijezda, upravo su one uzrok i zapravo ti oblaci prašine plina su najgušći u tom smjeru, pa eto, možemo vidjeti kako kičma noći puca na tom dijelu. To bi bilo to, kasnije u sedmom mjesecu nas očekuju neki kometi, ali to ćemo još se posvetiti tokom ovog mjeseca. Eto, sada kad ste vrlo zorno vidjeli kako me Vedran rukama demonstrirao komadanje naše mi imamo galaktike. Video stream, pa možda su ljudi gledali kako ja tu plešem makarenu. Pomalo se bližimo kraju emisije, sjetite se ovih tamnih oblaka plina i prašine zbog one vijesti koje smo imali prošli puta i o tipovima zvijezda koje u njima mogu nastati. Kao što vidite, sve su naše emisije međusobno povezane i isprepletene. Imate naš mail zvjezdoznanci@gmail.com, našu Facebook stranicu Zvjezdoznanci, naše snimke na YouTube-u, čujem da se skoro neki video i opet spremaju. Da, bit će uskoro jedan video prilog, pa pazite na našu Facebook stranicu i sutra, to jest večeras, ćemo objaviti poziv na jedan event za sve slušatelje iz Jastrebarskog i okolice Karlovca. Bit će jedno astronomsko promatranje u Krašiću, više detalja na tom eventu, a imate izložbu Astronomskog društva Beskraj u Karlovcu, isto ću vam dati detalje na Facebook stranici, pa ako imamo slušatelje odande, prošetite se jedan dan, jednu večer, pa malo pogledajte čime se to astrofotografi bave i što snimaju. A o čemu ćemo mi pričati u našoj idućoj emisiji, također ćete saznati na našem Facebook profilu, jer ove tri mudre glave se prije emisije nisu uspjele složiti oko teme. Dvije su se dogovorile, ali treća odbija. Da. Eto, obzirom da sad znamo koliko ima ličnosti u Vedranovoj glavi, možemo pomalo zatvoriti emisiju. Kao i svaki ponedjeljak, s vama su ovdje bili Marko Raguš, Vedran Vrhovac i Marko Šimac. I idućeg ponedjeljka. Idućeg ponedjeljka ćemo prebrojiti još jedan Vedrane za vas. Pozdrav. Bog bog. Bog bog. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.